današnjeg videa imali ste priliku vidjeti kako Svjetska zdravstvena organizacija definira pojam mentalno zdravlje. Pa kako bismo vam što više približili taj pojam i potaknuli vas da svakodnevno brinete o sebi, za vas smo smislili 4 videa. Danas ćemo pričati o emocijama i mentalnom zdravlju. Često puta imamo priliku čuti da biti mentalno zdrav znači biti stalno sretan ili dobrog raspoloženja. No u realnosti svi mi doživljavamo različite neugodne i teške situacije. I tada nam se javljaju neugodni osjećaji poput ljutnje, straha ili tuge. Oni su tu da nam pošalju informaciju da nas nešto smeta, da nas nešto ugrožava ili da smo primjerice izgubili nekoga važnoga. Svi osjećaji, bili oni ugodni ili neugodni, signaliziraju nam neku našu potrebu. Tako primjerice strah nam govori da nam je potrebno više sigurnosti i zaštite, tuga da nam nedostaje utjeha i podrška, a usamljenost nam govori da su nam potrebni drugi ljudi. Dakle, osjećaje, naročito ove neugodne, ljudi često potiskuju ili negiraju, no važno ih je prepoznati, izraziti, bilo da ih podijelite s nekom osobom od povjerenja, da ih kažete na glas, da ih zapišete, nacrtate, isplešete, kako god vama odgovara. Ono što je naša poruka vama je da je za mentalno zdravlje potrebno prihvaćati i izražavati sve osjećaje, bili oni ugodni ili neugodni, jer nam oni daju jako važne informacije. Skroz je u redu da se nekada osjećate loše, da ne znate kako si pomoći ili kako riješiti neku situaciju i to je u redu. Ono što je važno je pitati sebe kako sam, kako se sada osjećam, izraziti to i dati sebi vremena da otkrijemo što želimo, odnosno što nam je sada potrebno. Dakle, izražavajte svoje osjećaje, istražujte ih i vodite brigu o njima, jer su vam oni vrlo važan pokazatelj toga što vam u životu treba. Nastavite nas pratiti i dalje. U našem sljedećem videu govorit ćemo o tome što to znači biti produktivan u kontekstu mentalnog zdravlja.